Naime, instrument za Ukrajinu je pravovremeno najavljen kao prijedlog revizije MFF-a i taj instrument je predstavljen čak 5 mjeseci prije prijedloga plana rasta za Zapadni Balkan. I dakle, zbog institucionalnih pravila i zbog proceduralnih uvjeta, to se odražava i na rokove usvajanja. Ja se nadam da će se postići dogovor za oba instrumenta i da će dodatna sredstva stići na Zapadni Balkan. Međutim, dopustite mi, postoji i jedna bitna razlika između Zapadnog Balkana i Ukrajine, jer Zapadni Balkan već ima neke uspostavljene mehanizme financiranja iz sustava predpristupne pomoći IPA 3 i takozvanog okvira za investicije na Zapadnom Balkanu. Dakle, nova planirana sredstva trebaju nadopuniti već postojeće mehanizme, jer ovdje nije riječ o nekom financijskom vakumu u kom se nalaze zemlje Zapadnog Balkana, dapače.